Akademska četvrt. Lijep pozdrav svima na početku još jedne akademske četvrti. S vama je Bruna Papić, a moja današnja gošća je Sandra Memunić iz Službe za međunarodne odnose i istraživačke projekte na Sveučilištu u Dubrovniku. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. Počeo je i ljetni semestar, protekli tjedan je bio orijentacijski za nove Erasmus studente. Koliko ih je ovog semestra i kako su se snašli za sad? Tako je, upravo nam je završio orijentacijski tjedan, možda nekako najvažniji tjedan za njih, jer tek nam stignu, ne znaju još ni što se trebaju uraditi, ni koje su procedure i slično, pa im u tome mi malo pomognemo. Tako da kad počnu predavanja, da na neki način ne gube vrijeme na ove nekakve administrativne poslove. Znači mi kroz taj tjedan provedemo sve procedure na sveučilištu oko upisa, pomognemo im da otiđu na policiju da se prijave za privremeni boravak, dodijelimo im privremene studentske iskaznice da mogu početi koristiti menzu, te im uz to organiziramo i nekakve zajedničke, hajmo to tako reći, socijalne aktivnosti, da se malo međusobno bolje upoznaju. U tome nam dosta pomože i jesen udruga. Obično onih zadnjih tijekom orijentacijskog tjedna svaki dan organiziraju nekakvu takvu društvenu slobodnu aktivnost, pa tako budu tu karaoke, izleti, speed dating večere i slično. Koliko ima Erasmusa? Znamo da je ove akademske godine rekordan broj inozemnih studenta. Tako je, nekako nastavio nam se taj trend da svake godine sve više i više nam ih dolazi, pa evo sad ih je trenutno tu 57 novih, plus jedno desetak studenata je tu na cijeloj akademskoj godini, tako da evo i ove godine ćemo imati rekord u broju dolaznih stranih studenata. Međutim, evo ono što nas posebno raduje je da se nekako malo izmijenile zemlje iz kojih studenata dolaze. Znači, ne dolaze nam samo evropski studenti, već smo počeli proširivati suradnju sa partnerima i sa zemljama van Evropske unije. Pa nam tako dolaze studenti u ovom semestru iz Azerbejdžana, zatim sa Kosova, te prva studentica iz Australije, što smo, vjerujem, već istaknuli nekoliko puta. Međutim, evo, htjela bih spomenuti ovdje da su sada u ljetnom semestru i naše dvoje studenata pošli u Australiju na mobilnost, što nam je drago, što nas veseli, jer nekako malo nam je teško studente potaknuti da se odluče na putovanje u tako daleke zemlje, pa eto, prvi dvoje studenata s povijesti je u Australiji. Znamo da se Erasmus Plus program temelji na državama iz Europe, ali vi ste to sada i proširili na druge kontinente i na države članice koje nisu u Europskoj uniji. Kakva je onda procedura pri potpisivanju ugovora sa takvim državama i sveučilištima i odlasku u Australiju? Tako je, znači program Erasmus dozvoljava sada i mobilnost sa takozvanim partnerskim zemljama, to su sve zemlje van Europske unije. Međutim, procedura za dobiti financijsku potporu za te zemlje je nešto malo kompliciranija nego za ovaj regularni Erasmus, kada je dovoljno samo potpisati ugovor sa nekim sveučilištem iz programske zemlje. Jednom godišnje Europska komisija objavi rok za prijavu takozvanih projekata mobilnosti sa partnerskim zemljama, kada mi kao sveučilište apliciramo i ako evaluatori procijene da je suradnja dovoljno dobro opisana i da se vide neki možda i daljni benefiti za obje institucije iz te suradnje, tada dobijemo financiranje. Trenutno imamo financijsku potporu za popriličan broj, rekla bih, zemalja van Europske unije, pa su nam tako evo u prošloj godini bili studenti iz Amerike. Naš profesor Pero Maldini, pročelnik odjela za komunikologiju, je također bio kod njih na gostovanju. Zatim evo imamo studenticu iz Australije, imali smo studente iz Uzbekistana, Azerbejdžana, Kosova. Do godine će nam doći jedan student iz Vijetnama na pomorski odjel, tako da evo, proširujemo se zaista na sve kontinente. Činjenica sama da je naših dvoje studenata otišlo u Australiju sigurno je jedan i više nego dobar poziv svim ostalim studentima da se priključe Erasmus Plus programu, da prijave svoju razmjenu. Kada netko može prijaviti, kad izlaze najčešće natječaj i koliko to ranije se treba prijaviti nego što se ode na razmjenu? Pa natječaj dosta rano izađu, tako da evo već sad kroz ožujak mogu najaviti da će izaći novi natječaj koji će biti za sljedeću akademsku godinu. To će biti natječaj za programske zemlje i bit će za aktivnost studijskog boravka u inozemstvu ili za stručnu praksu. Natječaj obično traje jedno mjesec dana, tako da zaista ima dovoljno vremena da se student pripremi, da se još malo bolje raspita gdje bi pošao, na koju aktivnost i slično.
Pa eto, pozivam studente da prate objave i na našoj web stranici i na našem Facebooku. Kad natječaj izađe, bit će svakako i organizirani info dani kada će studenti moći dobiti više informacija, te nekako ono spremni odlučiti se na taj korak. Erasmus Plus većini je poznat kao i Slovi kao program za razmjenu studenata, ali to ne mora biti tako. I sami ste spomenuli profesore koji odlaze na razmjenu u posjet drugim sveučilištima. Koliko često profesori sveučilišta u Dubrovniku se odluče na to? Pa moram priznati da su nam i profesori i nastavno osoblje, pošto i ono može ići na mobilnost u inozemstvo, da su dosta aktivni. Mi godišnje dobijemo financijska sredstva za možda nekih 40-ak članova nastavnog i nenastavnog osoblja i zaista nemamo problema za potrošiti te novce jer ima dosta interesa. Nastavnici sa sveučilišta mogu otići u inozemstvo ili održavati nastavu za studente na partnerskoj ustanovi ili mogu otići na stručno osposobljavanje. Administrativno osoblje može samo u aktivnost stručnog osposobljavanja. To mogu biti aktivnosti takozvanog job shadowinga, da otiđu na inozemnu instituciju, sličnu službu ili kod nekog od nastavnika koji predaje slične predmete i da se upoznaju sa radom na toj instituciji, da zatim ta iskustva prenesu kod nas. Zatim, dosta su popularni Erasmus Plus staff weekovi koji inače i mi organiziramo na proljeće, kada su organizirane raznorazne radionice za osoblje na određene teme, primjerice academic marketing, internationalization i slično, kada stručnjaci iz tih područja održavaju radionice, treninge i putem tih treninga možemo reći zaista da naše osoblje puno toga nauči što zatim možemo primijeniti kod nas. I na koliko dugo onda profesori i nenastavno osoblje mogu otići na razmjenu? To su kraći boravci. Nažalost, nema financijskih sredstava za možda neke dulje boravke, pa su to obično boravci od jedan dana. Vratimo se mi na naše studente, ono što je, vjerujem, nama svima najzanimljivije. Najčešće u Dubrovniku na ljetni semestar dođe puno više studenata na razmjenu, što je nekako logično radi klime i svega, ali i ovaj zimski semestar smo imali mnogo inozemnih studenata. Što ih je počelo privlačiti na zimski semestar u Dubrovniku? Pa nekako toliko. Nam se evo drugu godinu za redom taj trend malo promijenio. Inače uvijek bilo, kao što ste spomenuli, ljetni semestar je bio puno jači u brojkama. Međutim, evo drugu godinu za redom zimski semestar nam je jači, pa je tako i ove godine 67 studenata bilo u zimskom semestru. Mislim da je malo problematičan smještaj tijekom ljetnog semestra, tako da studenti koji se vrate na svoja matična sveučilišta prenesu ta, ajmo to tako reći, malo negativna iskustva sa smještajem svojim kolegama, studentima, i mislim da je to osnovni razlog. Zato što, dobro, to je i nama razlog. Da, kao što znate, domaćim studentima, jer jako je teško pronaći stan poslije 1.6., poslije 1. lipnja, tako da mislim da je to razlog zašto se ovaj trend malo izmijenio. Kad se neki student inozemni odluči doći na sveučilište u Dubrovniku i bude primljen, taj problem smještaja, naravno, znamo mi kako im je, ali kako oni to rješavaju? Imate li vi već nekakve kontakte, pa ste im posrednik pri pronalaženju stanova, ili kako to funkcionira? Pa tako nekako. Mi u službi imamo listu možda nekih 20-ak privatnih iznajmljivača s kojima već evo sve ove godine surađujemo. To su iznajmljivači za koje smo sigurni da neće biti problema sa studentima, jer znate i sami, domaći studenti se također susreću sa svakakvim iznajmljivačima. Eto, ako znate nekoga od tih 20, da i preko ljeta. Pa rijetko ko, evo, da. Nažalost, moram priznati. Međutim, evo, znamo barem u ovo vrijeme kada oni iznajmljuju do sezone da neće biti problema, da studenti neće imati problema sa prijavom, sa sklapanjem ugovora i slično. Imali smo nekih neugodnih iskustava, moram i to reći, pa smo takve iznajmljivače jednostavno prestali dalje preporučavati stranim studentima. Teško je, međutim, oni ipak nekako svi na kraju uspiju pronaći stan. To su studenti koji dolaze većinom iz velikih gradova, koji su navikli putovati od svog doma do sveučilišta, tako da njima nije problem ni u Mokošici. Imamo studente u Zatonu, u Cavtatu koji žive. Nije im problem putovati autobusom do sveučilišta. Koja su najčešća pitanja koja vam studenti na razmjeni postavljaju?
Pa evo, šta najviše ih možda brine ovaj prijava na policiju privremenog boravka, to je onako dosta, dosta kompleksno, mada mi unaprijed pošaljemo listu svih dokumenata koje trebaju pripremiti, ono što treba prevesti na hrvatski jezik, to im, i tu im pomognemo. Međutim, opet njih to brine, pogotovo ove studente koji dolaze iz ovih partnerskih zemalja, trećih zemalja, jer za njih su procedure nešto malo kompleksnije. Međutim, u konačnici sve to dosta glatko prođe uz našu pomoć. Zatim, puno su zainteresirani za nekakve dodatne aktivnosti van sveučilišta, kao što su sportske aktivnosti, putovanja, izlasci i slično. Tu nam dosta pomože, kao što sam već spomenula, naš ISN i njihovi članovi koji konstantno za njih organiziraju raznorazne aktivnosti. Tako da evo, mislim da, da su studenti generalno zadovoljni boravkom ovdje i onim što im se učilište pruža. Vjerojatno jedna od činjenica koja im najteže pada i našim studentima koji odlaze na razmjenu i onih koji dolaze k nama je usklađivanje kolegija na sveučilištima. Prije toga se naravno oni informiraju i vjerojatno i vama pošalju upite nekakve vezano uz to. Je li postojalo nekakvih neugodnih situacija što se toga tiče da im nešto ne bi bilo priznato ili našim studentima ili stranim? Pa nekad nam se znaju dogoditi problemi što se tiče jezika izvođenja nastave i najčešće nam se to događa sa sveučilištima u Španjolskoj. Tako da naši studenti kad idu na neku inozemnu instituciju, oni se naravno raspitaju i o jeziku nastave i o sadržaju kolegija i moraju potpisati learning agreement ili ugovor o učenju gdje im ta inozemna institucija jamči da će ti kolegi za njih stvarno i biti. Međutim, zna se dogoditi da kad oni dođu na tu instituciju, da im se kaže da ti kolegi ipak neće ići, da nije bilo dovoljno interesa ili neki drugi razlog, i onda ih se nekako dovede pred gotov čin da moraju slušati nastavu na španjolskom ili nekom drugom jeziku. Nekako nam je to za sad najveći problem i onda se studenti nađu u nevolji jer naravno ne znaju dovoljno dobro jezik da bi slušali predavanja, pa nam se čak i događa da neki ne polože ništa u inozemstvu, što je onda problem jer ovdje ih čeka za ostatak cijelog semestra i slično. Što se tiče priznavanja položenih kolegija, tu nemamo nikakvih problema, zato što sve te kolegije koje studenti žele izabrati u inozemstvu, prije nego se potpiše ugovor o učenju, oni moraju sa pročelnikom odjela detaljno preći, da pročelnik odjela kaže na temelju sadržaja kolegija je li to dovoljno slično i može li se priznati. Tako da student u momentu kad ide u inozemstvo, kad mu je potpisan learning agreement, on točno zna polaganjem svih tih ispita da će mu to sve biti priznato i eventualno ima li još neki ispit po povratku za kod nas polagati. Spomenuli ste i da će sljedeći mjesec izaći novi Erasmus natječaj. Svi oni naši studenti koji se žele prijaviti, što im je sve od papirologije potrebno? Pa papirologija je dosta jednostavna. Ajde bar negdje. Znači, tu ne kompliciramo u tome pogledu. Imamo prijavni obrazac, imamo motivacijsko pismo koje se piše na engleskom jeziku. Međutim, da olakšamo i taj dio, motivacijsko pismo se sastoji od nekoliko pitanja koje smo mi osmislili, pa studenti samo odgovaraju na njih. Treba nam dostaviti prosjek ocjena sa preddiplomskog i diplomskog studija ako se radi o diplomcima i radimo testiranje jezika. Što se testiranja tiče, moram najaviti jednu novinu koju ćemo imati sad na ovom natječaju. Do sada je testiranje jezika obavljao naš centar za jezike, odnosno profesorica engleskog jezika iz centra za jezike. Međutim, sa British Councilom ćemo upravo kroz koji dan potpisati ugovor o suradnji putem kojega ćemo studente testirati putem softvera. Znači, oni će na računalu polagati ispit engleskog jezika i zatim će softver izbaciti koju razinu jezika oni poznavaju. Tu će biti nekoliko komponenti, slušanje, razumijevanje i slično. Tako da će test biti puno, puno objektivniji i studenti koji ne uspiju dobiti potrebnu razinu, nažalost, neće moći proći dalje na natječaju. Naime, mi u svakom ugovoru o suradnji sa inozemnim sveučilištima imamo propisanu razinu jezika koju student mora imati da bi uopće došao na to sveučilište. To je obično B2 razina engleskog jezika, pa tako vjerujem da će u natječaju biti odredba da studenti, nažalost, koji putem ovog softvera ne postignu tu razinu jezika, neće moći ni poći u inozemstvo.
Sve ovisi naravno za koju se državu student odluči, toliko otprilike i stipendiju u novčanom iznosu dobiva, ovisno o standardu te države. Što ta stipendija najčešće njima može pokriti? Pa opet ovisi o zemlji u kojoj se odlazi. Ako je to zemlja višeg standarda, recimo Italija, Španjolska, Njemačka, tu stipendija možda može pokriti smještaj i eventualno još nešto malo. To je možda dovoljno za nekih pola mjesečnog potrebnog iznosa. Međutim, ako studenti odlaze u zemlje nešto nižeg standarda, tipa kao što su Češka, Poljska, Slovačka, tu stipendija može čak pokriti skoro pa sve troškove. Tako da uvijek studentima savjetujemo da uzmu i taj faktor u obzir kada odabiru gdje poći, jer nekako studenti odabiru one destinacije turističke koje su njima atraktivne, međutim rijetko kad misle na ovaj faktor financijski, pa mi uvijek upozorimo da se i to uzme u obzir. Stipendije su između 400 i 500 eura, tako da zaista u zemljama višeg standarda to nije dovoljno. I koliko ovaj semestar imamo naših studenata koji su pošli na Erasmus? Pa ukupno u ovoj godini ćemo imati 33 studenata koji su na studijskom boravku, što je opet najviše do sada. Međutim, moram priznati da nismo baš zadovoljni odazivom naših studenata, da bi voljeli da to bude puno, puno više, da bi voljeli da nekako onaj balans uspijemo postići, da i dolaznih i odlaznih imamo što više. To vam i mi želimo. Za sad vam se zahvaljujemo na razgovoru i gostovanju na UNID-u Radio. Hvala puno. Bila je to Sandra Memunić iz Službe za međunarodne odnose i istraživačke projekte na Sveučilištu u Dubrovniku. Ovime smo došli do kraja još jedne akademske četvrti. S vama je bila Bruna Papić. Lijep pozdrav od cijele UNID-u ekipe.